Mogu li koristiti neki drugi stroj umjesto bušilice? Iznenadili biste se koliko je ovo pitanje često. Kratki odgovor je da. Dugi odgovor je da to nije dobra ideja. Sada imamo spojnik osovine na osovinu i vrlo često kupci koriste autopolirku, uzmu 14 mm s jedne strane i 12 mm s druge strane, spoje spojnik osovine na osovinu na polirku i to im daje dodatni okretni moment. Ali imajte na umu da ta autopolirka nema ograničivač momenta i zato je, znate, vi riskirate da savijete svoju osovinu. S druge strane, općenite povratne informacije su da nakon što je koristite neko vrijeme, uglavnom dobijete osjećaj koliko okretni moment ta osovina može podnijeti. I iz te perspektive mogu razumjeti kako bi ga kupci mogli spojiti na drugačiji izvor napajanja. Ukratko, ako ćete svoju fleksibilnu osovinu spojiti na neki drugi izvor napajanja, pobrinite se da on ima neku vrstu elektroničke ili mehaničke spojke radi sigurnosti. Hvala što ste gledali.